Ako se osjećaš kao da si zaglavljen u životu i stalno se borbaš za postizanje svojih ciljeva, vjerovatno imaš neku od 10 grešaka koje će te spriječiti da dostigneš svoj potencijal. Na kraju ću ti pokazati kako preokrenuti ove greške i postići uspjeh koji si oduvijek želio. Ja sam vaša voditelj na kanalu Snaga uma. Prvo, moraš shvatiti da uspjeh nije slučajnost, već rezultat planiranog i kontinuiranog rada. Da bi postigao uspjeh, moraš imati jasan vizion i ciljeve, kao i volju i disciplinu da ih slijediš. Ipak, postoje 10 stvari koje ti mogu spriječiti da dostigneš svoj potencijal. Prva stvar je nedostatak jasnoće o ciljevima. Ako ne znaš što želiš postići, neće moći da se fokusiraš na pravcima koji te vode ka uspjehu. Druga stvar je loše planiranje, koje može dovesti do gubljenja vremena i energije na nepotrebne stvari. Treća stvar je nestašna motivacija, koja može dovesti do gubitka volje i entuzijazma za postizanje ciljeva. Četvrta stvar je nemilosrdna kritika sama sebe, koja može dovesti do gubitka povjerenja i samosumnjice. Peta stvar je loše upravljanje vremenom, koje može dovesti do gubljenja mogućnosti i prilika. Šesta stvar je nedostatak učenja i razvoja, koji može dovesti do zastara i gubitka konkurentnosti. Sedma stvar je loše navike, kao što je preziranje ili neproduktivnost, koje mogu dovesti do gubitka efikasnosti i produktivnosti. Osma stvar je nestašna podrška i mreža, koja može dovesti do gubitka inspiracije i motivacije. Deveta stvar je loše emocionalno upravljanje, koje može dovesti do gubitka ravnoteže i sreće. Deseta stvar je nedostatak odgovornosti, koja može dovesti do gubitka kontrole i uspjeha. Ako želiš preokrenuti ove greške i postići uspjeh, moraš prvo shvatiti što te sprečava da dostigneš svoj potencijal. Zatim, moraš napraviti plan i početi raditi na promjenama koje će ti pomoći da postigneš ciljeve. Na kraju, kao što sam obećao, pokazat ću ti kako preokrenuti ove greške i postići uspjeh koji si oduvijek želio. To će biti kroz primjenu 10 koraka koji će ti pomoći da postigneš ciljeve i dostigneš svoj potencijal. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.